Lara Šmic i Marko Srpak plesači su Varaždinskog plesnog kluba Takt. Iza njih su mnoga uspješna natjecanja i osvojene medalje, a zahvaljujući svom plesnom umjeću zaradili su i status hrvatskih reprezentativaca u kategoriji mlađe mladeži. Upoznajte Laru i Marka. Skupa plešemo negdje oko 2 godine, postigli smo vrlo dobre rezultate, bili smo ove godine 4. na državnom prvenstvu i ušli smo u reprezentaciju. Koja je tajna uspjeha? Pa treniranje, puno treniranja, volja i želja da postignemo rezultate. Koliko ste često u plesnoj dvorani? Pa 4 puta tjedno ili više, 4 do 5 puta tjedno. Je teško to sve uskladiti sa školskim obvezama? Pa je, ali ako to želimo učiniti, onda nije. Sve prepustimo volji i trudu. Koji je tvoj najdraži ples? Pa rumba. I meni isto rumba. Znači u rumbi ste najbolji? Pa da. A koji je onda malo onak šteka za sad, na kojem trebate još malo poraditi? Ili su svi izvrsni? Pa svi su dobri, ali trebamo sve polako popravljati. Za sad nam je malo pasa dobro, ali sve je jako dobro. Kakva je konkurencija u Hrvatskoj u vašem uzrastu? Ima puno parova, dobrih plesača? Pa ima dosta parova, par jako dobrih i neki tak kao mi rekao, koje možemo pobijediti, a neki dosta jaki, kaj se moramo jako potruditi. Članovi ste reprezentacije. Što donosi sve onda ova godina od natjecanja?
Pa imamo puno natjecanja, odlazimo van, znači u Sloveniju, imamo dosta turnira kod nas i nadamo se da imamo kampove, reprezentacije. Zašto bi vi preporučili sportski ples drugima? Pa dobro je za rekreaciju, za vježbanje svih mišića u tijelu, za opustiti se na večer, otići u dvoranu i isplesati se samo. I udoban je osjećaj, stvarno ugodano. I znaš plesati zapravo, to je danas moramo reći dio opće kulture, jel? Da, I uvijek možeš curu pozvati na ples negdje vani. da.